Gledao sam te sinoć, u snu tužan mrtva. U dvorani kobnoj idili cvijeća, na visokom odru u agoniji svijeća. Gotov da ti predam život kao žrtvu. Nisam plakao, nisam. Zapanjen sam stao. U dvorani kobnoj, punoj smrti krasne, sumljajući da su oči tamne jasne, odakle mi nekad bolji život sjao. Sve baš, sve je mrtvo, oči, dah i ruke, sve što očajanjem htjedoh da oživim, u slijepoj strasti i stravnike. U dvorani kobnoj mislim sivim, samo kosa tvoja još je bila živa, pa mi reče, miruj, u smrti se sljuba.